Ova biljka koja cvjeta u proljeće idealna je za detoksikaciju želuca i pankreasa. Ovo je maslačak, on se u tradicionalnoj medicini koristi za liječenje zatvora i bolji rad probavi. Efikasan je diuretik i može pomoći u smanjenju krvnog pritiska. Maslačak je mnogo više od obične livatske biljke. Od korova preko listova do cvijeta, hranjivi sastojci maslačka se protežu na sve dijelove biljke. Maslačak je bogat izvor vlakana i mnogih vitamina i minerala, zbog čega je dobar saveznik zdravlju srca, jetre, želuca i pankreasa. Maslačak, koji mnogi smatraju samo divljim korovom, vekovima se koristi u tradicionalnoj medicini zbog svojih pročišćavajućih i lekovitih svojstava. Ova biljka je idealna za detoksikaciju želuca, slezine i pankreasa. Maslačak sadrži puno vitamina i minerala u tako maloj biljci. Ova biljka je vjerovatno najhranjiviji zeleniš koji može da se jede. prevazilazi čak i kelj ili spajač. Sjajna stvar kod maslačka je što je svaki deo biljke jestiv. To kaže dijetetičar Nancy Gabe iz Ohio. A što sadrži list maslačka? Zeleni deo slačka je odličan izvor vitamina A, vitamina C, vitamina K, vitamina E, folata i manje količine vitamina B kompleksa. Zeleni deo maslačka također obezbeđuje nekoliko minerala uključujući gvožđe, kalcijum, magnijezijum, kalijum. Šta sadrži koren maslačka? Koren maslačka je bogat ugljenim hidratom koji se naziva inulin. Vrsta rastvorljivih vlakana koja se nalaze u biljkama a koja podržava rast i održavanje zdravih crvenih bakterija u digestivnom traktu. Antioksidansi u maslačku Maslačak sadrži moćne antioksidanse koji mogu da neutrališu štetne slobodne radikale i zaštite od hroničnih bolesti, što može da objasni mnoge lekovita svojstva maslačka. Naime, maslačak ima visok nivo beta-karotena, koji štiti od oštećenja ćelija i oksidativnog stresa. Također, maslačak je bogat i drugom vrstom antioksidanasa, koji se nazivaju polifenoli, koji se nalaze uglavnom u, u svetu, ali i korijenu, listovima i sabljikama maslačka. Ova biljka je prirodni saveznik i to za dobrobit želuca, slezine i pankreasa, a slijedi nekoliko zdravstvenih koristi maslačka. Zahvaljujući jedinjenjima kao što su polifenoli, maslačak ima antiinflamatorna svojstva. Sadrži nekoliko različitih vrsta antioksidana sa u korenu, lišću i cveću. Antioksidan se štite telo od slobodnih radikala koji oštećuju ćelije i dovode do hronične upale. Hronična upala u telu igra ulogu u drugoj listi ozbiljnih zdravstvenih problema, uključujući i rak i bolesti srca. Jedan od načina da se bori protiv upale je da maslačak se uvrsti u ishranu, jer su laboratorijske studije otkrile da jedinjenjem u ovoj biljci mogu da smanje upalu. Snižava krvni pritisak, kontroliše nivo šećera u krvi, snižava holesterol i trigliceride, poboljšava varenje i leči zatvor, detoksikacija želuca i pankreasa a on također i čuva zdravlje jetre. Osim za pankras, maslačak je čest deo čajnih mešavina i za jetru. Studije na životinjama pokazuju da ekstrakt korena maslačka pomaže u sprečavanju oštećenja jetre kao i da može da smanji višak masti u jetri i zaštiti ovaj organizam od oksidativnog stresa. Kako se koristiti? Listovi korijeni cvet maslačka mogu da se konzumiraju u svom prirodnom sirovom ili kuvanom obliku. A evo kako se pravi čaj od maslačka. Sastojci Jedna kašičica cuvog lista maslačka i pola kašike maslačka u prahu, jedna šulja vrele vode i kriška limuna ili malo prirodnog meda. Prokuvajte u vodi i dodajte biljku ili prah maslačka. Ostavite da stoji 5 do 10 minuta, procijedite i zasladite po ukusu. Čaj od slačka piti jednom dnevno, najbolje na prazan stomak ili poslije obilnih obruka, kako bi se maksimalno iskoristio njegov efekat na probavni i metabolički sistem.